zadnju utakmicu koju sam odigrao za reprezentaciju je bilo protiv Engleza u Londonu. Prijateljska, gdje smo izgubili 2-1, gdje sam ja dao gol. I gdje sam igrao prilično dobro. I ono, ja sam objektivno očekivao da ću ići. I tako su očekivali i novinari, zato su mi i stavili tu na ovaj... Ali eto, tako se dogodilo, osim to, tako nije mislio da će biti. Pa smo imali malo tako to i na kraju nisam otišao za Italiju, iako je, mislim da sam trebao da bude među ti 25 igrača. Bila je priča da osim ne voli igrače koji su ljuti ako ne igraju i da mu je bilo lakše da povede Pančeva i tako neke igrače nego recimo vas i Radmila Mihajlovića, ali za koje misli da će se ljutiti ako nisu u timu. Ja mislim da je to bio izgovor, ja se nisam nikad ljutio ništa. Nego mislim da je to tako, on je odlučio tako. To vrijeme su se gledali i druge stvari. Ja mislim. Mislim da je on to tako odlučio radi drugih, jer je išao je linijom manjeg otpora. Mm-hmm.